pozdrav svima. Ja sam Matija Podhraški iz Kutine, imam 21 godinu, profesionalno se bavim stunt vožnje na motoru, akrobatskom vožnjom. Ove godine sam postavio Guinnessov rekord u najduljoj vožnji na glavi, 4,2 km na otvorenoj cesti i drugi rekord, europski rekord u vožnji na prednjem kotaču, 50 metara zaleta i 165 metara vožnje na prednjem kotaču. I najomiljeniji trik mi je vožnja na glavi, tako da sam htio postaviti ovaj rekord službeno u svijetu. Cijelu tu organizaciju sam ja napravio, organizirao sve, tako da mi nije bilo neko preveliko uzbuđenje jer znao sam šta radim i kad sam krenuo, znao sam šta ću napraviti. A pripremao sam se nekih mjesec dana, svaki dan, stavio sam na glavi u kući. Pa imao sam na početku stvarno jako puno uzora, ali postepeno kako idem na europska i svjetska natjecanja, na svim natjecanjima vozim protiv tih uzora i većinu sam pobjedio, tako da iskreno i nemam baš uzora.